dan ponosa i slave. Obilježavanje je počelo polaganjem vijenaca izaslanstva, sabora i vlade uz znak sjećanja i zahvale kod spomenika domovine. Na Medvedgradu, na oltaru domovine, brojna izaslanstva predvođena predsjednikom vlade nazočila su paljenju vječnog plamena u znak trajne zahvalnosti svima koji su sudjelovali u stvaranju i obrani Hrvatske države. I zaista važno je na ovako simboličan način iskazivati poštovanje prema svima onima koji su zaslužili za slobodu Hrvatske države. Jedno vrijeme ovo mjesto nije imalo onaj značaj koji objektivno tom mjestu pripada, tako da mi je drago da na neki način vraćamo simboliku ovog mjesta. Svim Hrvaticama i Hrvatima, svim našim sugrađanima, Hrvatima u iseljeništvu, čestitam od srca Dan državnosti, dan kada obilježavamo konstituiranje prvog demokratski izabranog sabora koji je donosio ključne velike odluke o hrvatskoj samostalnosti i neovisnosti, podsjećanje na dane kada je hrvatski narod plebiscitarno svojom voljom izabrao svoju i demokraciju i slobodu i samostalnost. Na Mirogoju je vijence položilo izaslanstvo grada predvođeno gradonačelnikom Tomislavom Tomaševićem. Nakon polaganja vijenaca i odavanja počasti u crkvi Svetog Marka služena je misa za domovinu, koju je predvodio zagrebački nadbiskup Monsignor Dražen Kutleša. Izborili smo političku neovisnost, ali uz veliku žrtvu. Dugujemo je hrvatskim braniteljima i svima koji su položili svoj život za domovinu. Njima pripada naše trajno poštovanje, zahvalnost i molitveni spomen. Na Dan državnosti brojni se sjećaju ratnih herojstava i stvaranja domovine. Ponosan sam, izuzetno. I na sebe i na sve moje kolege, pogotovo sam zahvalan svima onima koji su dali život za domovinu. Bio sam dragovoljac Domovinskog rata. To je, ko nije bio, ne zna šta je propustio. Mi koji smo bili za ovu državu smo, ja mislim, dali koliko smo mogli. Smo počekali 1000 godina da bi konačno bila Republika Hrvatska slobodna. Zahvaljujući gospodinu pokojnom predsjedniku i naravno braniteljima, bez njih ne bi ništa ni išlo. A u povodu obilježavanja Dana državnosti zajednica utemeljitelja HDZ-a dr. Franjo Tuđman građanima je darovala hrvatske zastave. Predsjednik Republike Zoran Milanović ni ove godine ne sudjeluje u protokolu koji su organizirali vlada i Hrvatski sabor. Evo kako su to komentirali premijer Andrej Plenković i ministrica kulture i medija Nina Obuljen Koržinek.